Još uvijek nije prekasno, poručuju stranke rada Hrvatskih laburista okupljeni na ulicama 10 hrvatskih gradova. Protive se vladinoj fleksibilizaciji rada, kako kažu, a žele potaknuti građane da se usprotive prijedlogu zakona o radu, zakona o povremenim poslovima, koji će prije rezultirati lakšim otpuštanjem građana nego lakšim zapošljavanjem. Provjerili smo kako je akcija primljena u Splitu. U najfrekventnijoj ulici u Splitu na dnu Marmontove Hrvatski laburisti nisu trebali tjerati malobrojne građane da se usprotive prijedlogu novog zakona o radu, zakona o privremenom radu i zakona o mirovinskom osiguranju. Hrvatski laburisti stranka rada na nacionalnoj osnovi rade ovakvu akciju. Ogranak Split se tome pridružio. Postavili smo ovdje, kao što vidite, štandi, jednu baču i prikupljamo potpise ljudi koji daju potporu vladi u njihovim izmjenama zakona. A ukoliko građanin koji prolazi ovdje ne želi potpisati jednu takvu podršku vladi, ima mogućnost u ovu baču udariti nekoliko puta i stvoriti određenu buku. Stranka rada smatra da su prijedlozi triju zakona napravljeni po diktatu Brisela, krupnog kapitala i financijskih centara moći, a do sada je samo jedan Splićanin svojim potpisom suglasnost dao vladi za njihovim usvajanjem. A namjera Hrvatskih laburista prije svega je da upozore građane na ono što ih se događa de facto iza leđa u sjeni ovih događaja oko referenduma i ćirilice u Vukovaru. Ako žele biti protiv, onda bi trebali biti protiv 56-satnog radnog tjedna. Trebali bi biti protiv toga da ih se šalje u mirovinu sa 67 godina napunjenih, uključujući im i žene. Trebali bi biti protiv toga da bez ugovora o radu rade na koje kakve vaučere i bonove preko raznih mutnih agencija, kojima će definitivno faliti inspekcijskog nadzora, jer Mirando Mrsić, naš ministar, kaže da će pojačati inspekcijski nadzor, a već sada mu fali inspektora u ovoj situaciji kakva je. Posebno se protive zakonu o privremenim poslovima koji će dopustiti da se takozvani jednostavni poslovi poput čišćenja vrednuju preko radnih kupona. Time radnici postaju potrošna roba, kažu. Ne pruža im se nikakva sigurnost ni zaštita te se promoviraju nesigurni i slabo plaćeni poslovi. Nažalost, javnost nije upoznata s ovim što se događa. Vrlo malo zapravo priče o tome ima u medijima. Iz nekih zakonskih procedura pregovaranja bili su isključeni i sindikati. Radi se o tome zapravo hrvatsko radništvo razbiveno, da vlada jedna opća apatija i nepovjerenje, da ljudi jednostavno su digli ruku od svega i puštaju kako mi kažemo voda nosi ili kako koga bura baci. Građane više brine to što će donijeti produljeni radni staž. Evo, čovjek je rekao pravu stvar, ne bojim se rada, nego se bojim nemoći. Dakle, kako će žena sa 67 godina raditi u dućanu, na primjer? To je pretvaranje ljudi u robove. A kad pretvaraju ljude u robove, onda niti nemaju slobodu, niti prava, niti ništa. A gdje će mladi raditi? Gdje će mladi raditi? Znači da ovi ne trebaju raditi mladi. Mi stari, mi smo već uzeli ono što imamo. A šta će biti sa mladima, neka im Bog pomogne. Laburisti će svakim radnim danom, zaključno s ovom subotom, od 12 do 18 sati tražiti potporu građana, a unatoč hladnom vremenu neće je manjkati.